Dobrodošli u 421. emisiju Školska liga. Posjetili smo grad Supetar, gdje smo razgovarali s gradonačelnicom Ivanom Marković, koja nam je rekla sve o sportu, planovima i ostalim sportskim aktivnostima, kako grada Supetra, tako i cijelog otoka Brača. Osim bogate turističke ponude, grad Supetar je i sportski grad, u kojem se stanovništvo u velikom broju bavi sportom aktivno, ali i rekreativno. Izdvojit ćemo nekoliko sportova koji svojim radom okupljaju veliki broj djece i pridonose razvoju sporta, kako u Supetru, tako i na cijelom otoku. Jedan od najstarijih klubova na otoku je nogometni klub Jadran, koji za 4 godine slavi 100 godina od osnivanja i koji okuplja veliki broj djece. Odluka bivših košarkaša o osnivanju košarkaškog kluba Brač bila je pravi pogodak i danas je košarka jedan od najpopularnijih i najmasovnijih sportova u gradu, u koji košarku dolaze trenirati djeca s cijelog otoka. Borilački sportovi također nisu zapostavljeni u gradu i sve je više mladih i u ovom sportu. Ragbi klub Brač zauzima također važno mjesto sportske slike Supetra, a veliku ulogu u popularizaciji i širenju sporta ima sportsko društvo Zvrk, kojem je glavni cilj uvođenje djece u organizirani sustav natjecanja, organiziranje i provođenje treninga djece i odraslih radi poboljšanja opće kondicijske pripreme. Osim navedenih sportova, postoje i sportovi na moru i u moru, kao što su vaterpolo, plivanje, jedrenje, ronjenje i niz ostalih sportova koji zajedno čine sportsku sliku grada Supetra. Pa što se tiče grada Supetra, kao malog otočnog grada, razvijene su dosta sportske udruge. Ono što mi moramo razlikovati, to je Supetar i grad ljeti i Supetar zimi. Tijekom zime u našem gradu djeluje velik broj udruga, bilo kulturni, bilo umjetnički, bilo sportski, gdje imamo različita događanja za naše mlade, za našu djecu, za žene, za svakoga ko se želi baviti sportom. Ono što imamo sreću je da imamo na raspolaganje prekrasnu sportsku dvoranu gdje se tokom zime, a nadamo se da će to biti ove godine, da nas korona neće zaustaviti, dešavaju različita događanja. Prije neke 3 godine nam je osnovan košarkaški klub i danas ima preko 100 djece koje svakodnevno treniraju. Imamo druge različite aktivnosti što se tiče rada sa malom djecom do većih uzrasta, to su škola nogometa gdje zaista veliki broj djece trenira. I evo, tijekom ljetnog perioda, kao što vidite tu, imamo školu plivanja, školu vaterpola, tako da u svaki dio godine naša djeca imaju itekako dobra sportska događanja. Ovo što ste rekli je zaista impresivno, ali predstoji pred vama sigurno još planova što se tiče sporta. Koji su to planovi? Pa dosta smo u proteklom periodu ulagali u sport. Kao što sam kazala, najznačajnija stvar za nas je bila izgradnja sportske dvorane, koja ima jednu veliku dvoranu i 3 manje na raspolaganju, gdje se zaista dešavaju svakake i sportske, ali i kulturna događanja. Želja nam je da svako mjesto, znači unutar grada Supetra ima 4 mjesta, da svako mjesto ima sportsko igralište. Imamo ih trenutno u 3 mjesta, a plan nam je u narednom razdoblju, za što imamo i spremnu projektnu dokumentaciju, izgraditi još novo sportsko igralište u mjestu Splitska i ova postojeća da se urede, da se naprave, da budu na nivou kakvom treba. I naravno, ono o čemu već pričamo dugi niz godina, to je dugoročni projekt izmještanja nogometnog igrališta u novoj sportskoj zoni, koji bi bio jedan standard za generacije koje dolaze. Puno je sportova, sportskih udruga i klubova u Supetru, ali također i na cijelom otoku Braču. I upravo zbog toga, a i zbog primjera drugih djelatnosti koje su se ujedinile, načelnici su svjesni da se moraju udružiti i odrediti strategiju sporta na cijelom otoku, kako bi stanovnici imali bolje i kvalitetnije uvjete za bavljenje sportom, bilo rekreativno ili aktivno.
Smatram da je ispred nas vrijeme gdje se mi na otoku zajednički moramo udružiti, što smo dokazali na više primjera i bilo na primjeru civilne zaštite na otoku Braču, primjeru vatrogastva. Mislim da isto to trebamo napraviti na razini sporta i do svih načelnika na otoku Braču došla je inicijativa od sportskih udruga koji su se kao tako, ajmo reći, organizirali na razini otoka da napravimo jednu strategiju sporta na otoku Braču. Smatramo da je bacanje resursa da svako mjesto ide u razvoju sporta u svom smjeru, nemamo toliko novaca i da napravimo tu jednu sportsku strategiju koju će nam pokazati u kojem smjeru bi trebao ići razvoj sporta na otoku Braču, pa ne znam, možda za budućnost bi to ta jedna nova sportska dvorana trebala biti na središtu otoka gdje su cijene građevinskog zemljišta puno manje nego u Supetru. A ono što sam rekao na početku, mi imamo cilj urediti novu sportsku zonu, napraviti novo sportsko igralište, novo nogometno igralište i vjerujemo da ćemo u budućnosti i to realizirati. Prije nekoliko godina u našim emisijama kad ste gostovali, bilo je riječi o sportskom centru u Mircima u kojem bi se izgradilo nogometno igralište. Čak je bio prezentirano idejno rješenje. Kakva je situacija s tim? Pa evo, to je u biti ono o čemu sam pričala. Svi znamo da je ovaj period koji je iza nas korone, da je to bio jedan zaista težak period i da su sve sportske aktivnosti, pa tako i većina projekata koji su bili vezani za sport, bili stavljeni malo sa strane. Nažalost, imamo imovinsko-pravnih problema na sadašnjem nogometnom igralištu koji je jedini u našem gradu i mi smo u našem prostornom planu definirali jednu novu sportsku zonu, uknjižili zemljište na grad i nama je tu cilj napraviti to novo sportsko igralište. Ne bi se ulazilo u detalje, priča je pomalo dosta komplicirana, ali evo, što se tiče grada, mi svakako nam je cilj novo sportsko igralište i realizacija toga projekta. U gradu Supetru je najveća koncentracija klubova i sportskih udruga na otoku i zbog toga puno djece dolazi iz ostalih općina na treninge u ovaj grad. A hvale vrijedna je inicijativa pojedinih načelnika općina da osiguravaju besplatan prijevoz sportaša na treninge. Trudimo se pomoći koliko možemo i cijeloj situaciji korone nismo u potpunosti obustavili financiranje. Sportske udruge su i tada dobile svoja sredstva, ali evo, moram kazati da smo ponosni na naš košarkaški klub u kojem dolaze djeca sa cijelog otoka i na košarkaški kamp koji se dešava svake godine, koji je zaista posjećen. Dvije stvari želimo još ovdje izdvojiti. Sportsko društvo Zvrk koji zaista kuplja puno djece, evo kao i ovdje sad trenutno, a i nešto da kažemo o sportskoj zajednici koja je nedavno formirana, pa nam recite nešto o tome. Pa evo, na samom početku još bih samo htjela kazati da sam se i ja u svom gradonačelničkom mandatu, ajmo reći, nazvati to tako, dosta opredijelila na rad sa djecom i mladima. Mi smo već 2018. donijeli jedan projekt Sretna dica, Sretan grad, gdje nam je cilj uz administrativne sve odluke koje smo donijeli gdje pratimo djecu od trenutka rođenja pa tako reći do odlaska na fakultet. Cilj nam je naravno i ulaganje u tu infrastrukturu o kojoj smo sada govorili. A meni je posebno drago i zaista mi je srce veliko kad vidim ovako mlade ljude koje svoje slobodno vrijeme, svoju energiju zaista i zimi i ljeti u svim uvjetima utroše na rad sa djecom i mladima. Evo, tu pokraj mene se održava škola plivanja, škola vaterpola koja okuplja ne samo djecu u Supetru i na Braču, nego i vikendaše i sve one goste koje dolaze tijekom ljetnog perioda i podržava njihovu inicijativu svih udruga da su se organizirali na kraju zajednicu sporta i Supetra, a posebno pozdravljam inicijativu organizacije zajednice sporta otoka Brača, izradu zajedničke strategije i što se mene tiče kao gradonačelnice Supetra, u tom ću ima svakako pomoći. Velika je ponuda sportskih aktivnosti kako sportskih klubova, tako i turističke zajednice grada Supetra.
Što turisti traže kad dođu u vaš grad što se tiče sporta u ovom rekreativnom dijelu? Što im možete ponuditi? Vi ste predsjednica turističke zajednice grada Supetra, pa nam možete reći nešto o tome. Pa evo, ovdje u školi vaterpola i plivanja, to su uglavnom naši vikendaši koji možda imaju tu kuće, pa evo, dođu i oni ljetovat na otoku, pa već znaju da ta škola postoji i svoju djecu rado tu upisuju. A što se tiče ostalih gosti, s obzirom na izmjenu turizma i svega ovoga što se dešavalo, mislim da otok Brač puno toga može ponuditi, od biciklističkih staza koje smo razvili po cijelom otoku, Vile Bratije, to je znači pješačke staze koje se također mogu vidjeti, svakake ljepote i kulturne što se tiče otoka Brača, i može se na miran način pješačiti, to smo tako povezali, to je opet ta neka ponuda na razini cijelog otoka. A evo, cilj nam je prikazati naš otok ne kao samo jedna turistička destinacija koja nudi samo sunce i more, nego otok koji nudi i kulturnu baštinu koju se može itekako lijepo spojiti kroz biciklističke staze, kroz pješačenja, a onda na kraj imamo i bol i surfing i sve ono što se nudi tamo, tako da vjerujem svaku ko dođe i u Supetar i sva ostala mjesta neće ostati uskraćen. Evo, samo za kraj još da spomenemo one projekte koje želite istaknuti što se tiče sporta. Pa evo, kao što sam kazala, što se tiče našeg grada, 4 su mjesta unutar grada. Cilj nam je da svako mjesto ima svoje sportsko igralište, da su sva igrališta uređena i sigurna i na raspolaganju svoj našoj djeci. Tako da evo, imamo već spremno dvije kompletne projektne dokumentacije, jedna za izgradnju, druga za uređenje sportskog igrališta. Održavamo dvoranu i vjerujem da će se u periodu ove zime koje pred nas moći koristiti više nego što je to bilo u proteklom periodu. I onaj strateški projekt, kao što smo pričali, novog sportskog igrališta i novog sportskog centra, koji ja zaista vjerujem da će se u vremenima koje su ispred nas realizirati. Svakako ja pozdravljam sve gledatelje da dođu ovdje, svakako ima svakakih aktivnosti. Zanimljivih mjesta za posjetiti, ne samo u Supetru, na cijelom otoku, i ja vjerujem da ćete zaista uživati. Sportsko društvo Takmac u općini Selca svake godine, pa tako i ove, organizira Sportsko lito Selca, tradicionalnu sportsku priredbu koja u ljetnim mjesecima organizira druženje mladih, starih i najstarijih na sportskim terenima selačke općine. Organizator je pripremio program za sve, od nogometa, malog nogometa, najmanjeg nogometa, tenisa, vaterpola, balota, a ni tradicionalno druženje uz jelo i piće neće biti zapostavljeno. Ovog ljeta uz sportski dio obilježit će se i 100 godina Takmaca, kada će se odigrati revijalna utakmica veterana Takmaca, a također otvara se i prigodna izložba povijesnih fotografija. U sklopu otvaranja na selačkoj pjaci održat će se razgovor s veteranima, koji će podijeliti uspomene iz prošlosti i podsjetiti na zlatne dane kluba. Sportsko društvo Takmac, osim u organizaciji sportskih natjecanja, aktivno sudjeluje i u održavanju i financiranju sportske infrastrukture u mjestu, pa su tako financirali kupnju koševa za košarku, sprava za dječji vrtić Selca, odskočnu dasku za skokove u more, dresove za osnovnu školu Selca, stolove za stolni tenis, donatori su bračkim pupoljcima, sudjelovali su u sanaciji sanitarnog čvora hitne medicinske službe u Gornjem Humcu, kompletno su rekonstruirali malo nogometno igralište zajedno s lokalnim obrtnicima i stalnu pomoć općine Selca. O počecima nogometnog kluba Takmac razgovarali smo s predsjednikom sportskog društva Takmac. Nogometni klub Takmac je osnovan 1921. godine i prva utakmica je bila u Povoljama protiv najvećeg rivala Takmaca, Povaljske vatre. Do 1980. se igralo na velikom travnatom igralištu, sve iza se igralo na malom betonskom igralištu.
klub se ili društvo održalo do današnjih dana kad ove godine slavite 100 godina. Zaista vrijedan jubilej. Kako ste osmislili tu proslavu 100 godina? Osmislili smo proslavu 100 godina takmaca ukomponirali smo u sportsko lito. Bio je malonogometni turnir Ivo Vlahinić koji se održava 12. godinu za redom. Iza toga su bile balote. Onda je juniori takmaca su igrali protiv Fortune i trebalo nam je doći veterani Hajduka protiv veterani takmaca, ali zbog epidemije i odluke stožera to je zanemarivo i ukinuto. Eto, organizirali ste i upriličili ste jednu izložbu fotografija kroz povijest tih 100 godina. Da, jesmo, to je jedna cura Antonela Bošković, dobila ideju o tome i ona se potrudila, skupila te puste fotografije, otišla do starih ljudi koji su igrali za takmac prije 50 godina, skupila fotografije iz novina, članke, odrezila i učinila izložbu. Ali vidjeli smo na slikama, dobili ste i kopačke prije 50 godina, kako su one izgledale i u originalnom obliku. Da, to su kopačke, to smo dobili baš mi iz takmaca što smo učlanjeni od jednog čovjeka koji je to donio na dar takmacu iz Amerike, znači dresove je donio i te kopačke za cijelu momčad i očuvali su se u jednog mještanina i koji nam ih je poklonio. Manifestacija Sportsko lito Selca uz sportski karakter ima i turistički, jer se i turisti koji dođu na ljetovanje na otok Brač uključuju u natjecanja u raznim sportovima. A mi organiziramo, takmac organizira već preko 10 godina Sportsko lito Selca u kojoj imamo, počinjemo sa velikim nogometom, stari mladi, onda ide iza toga cageball, mali nogomet, futsal, balote, stolni tenis, tenis, biciklijada, vaterpolo, košarka, basket i tako dalje. Ima dosta sportova i to su dosta prepoznali turisti i oni su se uključivali, igrali tenis i sve ostalo. Kako se općina Selca i turistička zajednica uključuju u vaše programe? Pa prvi godina je općina Selca pomagala, ponešto pomagala, ali većinom smo mi sponzore tražili od općinskih obrtnika i firma. Andrej dugo trenira nogomet, a što rade na treninzima i gdje su bili na turnirima, saznajte u nastavku emisije. Treniram već nogomet 7 godina, treniram ga u Selcima na otoku Braču, to je jedno mjesto s malo stanovnika. Treniramo na travnatom igralištu i treniramo 3 dana u tjednu, to su ponedjeljak, srijeda i petak. Inače tehniciramo, pucamo na gol i treniramo branjenje i radimo istezivanja i zagrijavanja. I na kraju treninga igramo uvijek utakmicu na 2 gola. Bili smo na turniru u Sarajevu 2019. Došli smo u polufinale i izgubili. Nismo igrali utakmicu za 3. mjesto jer nam se žurilo u Hrvatsku. Još smo bili na jednom velikom turniru u Crnoj Gori u gradu Budvi. Tada nismo se baš pokazali i spali smo odmah u grupnoj fazi. Osim nogometnog turnira, organizator je tijekom cijelog ljeta pripremio bogat program u kojem se nalazi niz sportova na koje se prijavljuju mještani, a također i turisti koji dolaze na ljetovanje na Brač. Prvog dana je bio, nogomet je bio neki početak svega, bilo je par turnira u tenisu i košarci i onda smo se dogovorili da bi trebalo to sve skupa nekako okupiti, oplemeniti. Tako je nastalo sportsko lito u jednom momentu. I dosta je sportova, dosta je sadržaja, gledatelja, stvarno i koncerata u to sve skupa. Sigurno da u toj velikoj organizaciji su potrebni volonteri, dobri ljudi koji vam pomažu u tome, a i sponzori naravno koji vam financijski pomažu, pa eto, prilike da ih spomenu. Bez njih, bez volontera ništa, to je, svaki od nas je volonter, predsjednik, dopredsjednik,
trener i Pero Marijančević isto, on je, što se reče, najluđi. Ono. Tako da, a sponzori, to je jedna druga priča. S početka je bilo jako teško, niko ti ne vjeruje na početku, ali kasnije je to sve nekako dobilo svoju strukturu i samo smo rasli. Eto. Koliko su ovakve sportske manifestacije bitne za razvoj i popularizaciju sporta, ne samo u vašoj općini, nego i na cijelom otoku, pa i u turističkom dijelu? Bitne su zato jer nogomet kao osnovni, kao najgledaniji sport, jako je palo zanimanje, pogotovo u futsalu. Tako da, ako nema ovoga, i drugi sportovi će padat. Mislim, ako nogomet ne ostane kao glavni sport, onda sve drugo će ići jedno silazno putanju. I mislim da je to... Ne, to je i najvažnije. Prvi dio sportskog Lita Selca je završio. A što slijedi u nastavku i koji sportovi su u programu? I slijedi na najveći događaj, znači 100 godina takmaca u petak na večer. U ovom trenutku bih spomenuo osobu koja je dugo godina vukla, kad je sve stalo prije 10-15 godina, naš pokojni Antonio Ursić Kovač. To je jedna duša takmaca i njega bi se to svakako... Rado se spominjamo njega svi skupa. Naravno, ali koliko smo čuli, bit će dosta spektakularno. Biće velika bakljada, organiziramo to, trudimo se da se bude na svojem mjestu. Uvjeti koje imamo radi korone ne dopuštaju nam nešto većeg, ali eto, barem na slikama ćemo se potruditi da to bude spektakularno. Luka nam je objasnio koji su nogometni turniri na sportskom Litu i poziva svoje vršnjake da se uključe u turnir kako bi se mogao organizirati i turnir u nogometu za mlađe. Treniram u takmac društvu Selca već 9 godina. Znači, mi tu imamo razne turnire, Ivota Vlahinića, to igraju malo stariji sa cijeloga Brača, se natječu za prvo mjesto Lige Brača. Imamo mi naše utakmice tu u Selca na našem terenu, najviše protiv Fortune Povlja i nogometnog kluba Bol. Znači, tu u Selca nemam baš puno malih turnira kao za malu djecu, jer nas nema dosta, pa voli bi da se ča više djece trenira nogomet, da možemo organizirati neke turnire tu na Braču, jer stvarno bi volio ono, da treniramo i više se veselimo i da igramo. David je ljubav prema nogometu naslijedio od svog nona. Kako je moj nono igrao nogomet isto, pa sam tako i ja. Mi tu u Selcima igramo nogomet, zabavljamo se, idemo na more, imamo i dosta drugih igara. U sklopu sportskog društva Takmac djeluje juniorska nogometna ekipa, koju nam je predstavio njihov trener. Znači, to su momci do 11 godina, oni intenzivno treniraju tri puta sedmično, samo u ljetno razdoblju, u zimi baš i nemamo uvjete za to. Tek smo nedavno dobili reflektore za ovoga igru po noći. Kako sam rekao, oni su 11 godina, nekolicina 12 i mlađi od njih. U ljetnim periodima se igraju turniri po Vraču, čak se jedan put bilo i u Sarajevo. Tako da jako se dobro slažu sa ekipom iz Povaj koju vodi gospodin Tonči Zlatar. Tako da smo više ti rivali što se tega tiče. Mi idemo njima u gostovanju nama, igrali smo u Bolu. Tako da u biti po ciljenom otoku se ide. Oni su još jako mladi, jako su ozbiljni za svoje godine, tako da imamo velika očekivanja što se njih tiče. Eto, prošli tjedan smo snimali malo nogometni klub Polja, rekli ste da imate odličnu komunikaciju s njima. Kako je s ostalim klubovima na otoku? Imate nekakvu ligu, kako igrate utakmice, turnire? Ne, to je jako teško. Recimo, Tonči je iznimka, Tonči Zlatar je iznimka, on se cilji da u nogomet. Znate sami kako je život na otoku u Liti, da smo vezani jako za turizam i svi oni ljudi koji bi dali ništo za sport, jednostavno ne može dobiti na dvi strane u isto vrijeme. Kako sam i rekao, zim je jako teško, znati sami da noć već pada u 4 sata. Tek smo nedavno dobili reflektore, tako da će biti bolje i zimi. Uglavnom se sada oslanjamo na ljetne periode, a kako sam rekao, nisu svi u mogućnosti igrati ljeti zbog turizma. Jel? Eto, znači zimski period bi trebala dvorana da se u zimskom periodu odigravaju utakmice i treninzi.
Pa to je nekakva inicijativa prema tome da se izgradi dvorana na Braču da bi mogli nogomet igrati u toj dvorani. Je, tako je. Baš smo ga pokušali osnovati sportske udruge otoka Brača. Zapeno nam je malo na administraciji. Ne slaže se tu sa zakonom ni sa našim zahtjevima i ovoga željama. Tako da ovoga je to u stanju mirovanja. Mi se nećemo predati. Mi ćemo to gurati do kraja. Da, dobro ste rekli. Cilj je jedna dvorana. Nemamo sredstava ni u Ludulju za 2, 3 ili više. Znači, cilj je napraviti jednu dvoranu u centru otoka koja bi koristila doslovno svima za sve. Znači, u planu je i vaterpolo, ovoga, bazen za vaterpolo, rukomet, nogomet, košarka i sve što ovoga treba jednom otoku za razvoj sporta. Izgradnja dvorane na Braču za sve sportove velika je želja našeg sugovornika, ali i cjelokupne sportske obitelji na otoku, jer bi se u dvorani moglo trenirati i baviti sportom i u zimskim mjesecima. Problem je u tomu što svi mislili da ovo može čekati. Ovo može čekati i godinu i 2, 3, ne može, jer mi već to čekamo 10 i 12 godina. Tako da ga hvatamo zadnji vlak što se tiče generacije koje su izgubile interes za nogomet, konkretno recimo za ter nije bilo sluha kad je trebalo biti. Ova generacija ima jako dobre izglede, da to se ne ponovi, da to ne bude tako i mi ćemo biti uporni i dati sve o sebe da stvarno to zaživi. Nikola zasluženo nosi kapetansku traku i igra na dvije pozicije u ekipi. Evo, ja sam kapetan ovega tima. Evo, ja evo, igram golmana, nekad znam igrati na terenu u sredini. Evo, golmana sam izabrao zato jer nema, pošto nema puno djece tu, nema ko braniti, pa eto ja branim pošto me to ide. Naš trener je Pero Marijančević, zadovoljan sam s njim jer nam stalno nam organizira utakmice i vodi nas baš kako treba. Ljeti, kad nema treninga, svaku večer igramo međusobno, pa tako i treniramo. A kad je utakmica, dođemo čak u sat vremena prije i tu sam i treniramo, zagrijavamo se. Par dana nakon našeg odlaska s otoka Brača, organizirana je proslava velikog jubileja i 100. rođendana sportskog društva Takmac. A kako je izgledalo na toj proslavi, pogledajte kroz nekoliko atraktivnih slika. Završila je još jedna emisija Školska liga. Gledajte nas i sljedeći tjedan kad vam donosimo nove priče iz svijeta sporta. A do tada, pozdrav od ekipe emisije Školska liga.